Lijepo pozdravljam sve slušatelje Radio Marija. Danas imam vrlo zanimljivog gosta. Znam da ga poznajete, ali ja bih želio da ga upoznate kao dobrog Isusovog svećenika, franjevca i novinara, sportaša, voditelja, urednika vrlo slušane emisije Agape na Radio Mir Međugorje. Danas sa radošću pozdravljam fra Marija Knizovića. Hvala Isus i Marija. Uvijek bio hvaljen, pozdrav vama, Boži blagoslov svima koji nas slušaju, koji žude da u srcu dožive Božiju riječ i govor naš. I drago mi je da ste sa našim slušateljima. Fra Mario, kako vas je Bog pozvao u duhovno zvanje i zašto baš u red Franjevce? Pa evo, to je uvijek pitanje na koje ja sam nekada želim dobiti odgovor, ali nije lako ga pronaći. Uglavnom, ja sam iz obitelji koja ima 9 djece, ja sam u obitelji 8. najmlađi sin. Jednostavno, u jednom trenutku sam osjetio da je moj put put svećeništva, a onda budući da su na mojoj župi fratri Franjevci, a osobito ovdje u Hercegovini i u Bosni i Hercegovini, Franjevci su obilježili ovaj prostor i na nekako logičan je put bio da izaberem red Svetoga Franje Asiškoga, naše drage Franjevce. I onda sam se jednostavno odlučio na neki način, propitujući sam sebe, mučeći se logično opravdati zašto ja to želim, je li to uistinu moj izbor ili nije. I jednostavno sam onda odazvao se i rekao: Gospodine, ako zoveš, evo se ja stavljam u tvoju službu, što će biti i kako će biti, ne znam. Ali ja ću dati od sebe što mogu, a puno mi toga nedostaje, pa mi ti, Gospodine, pomozi. I bilja je tako bilo. Išao sam s jednom velikom neizvješnošću, s neznanjem. Nikada nisam imao prijatelje svećenike, nitko me nije čak od svećenika posebno ni oduševio, nitko me nije pozivao, nagovarao. Jednostavno to se tako dogodilo. Odazvao sam, rekao sam evo me, i onda od Sjemeništa u Dubrovniku i dalje preko Sinja Visokoga došao do svećeništva, do redovništva Vječnih zavjeta. I Bogu hvala za sve što je bilo. Bilo je i dana koji su teži, ali uglavnom su dani bili radosni i ispunjeni srećom. Pa evo, Bogu hvala zbog toga svega. Točno tako. Želio bih pozdraviti putem rade i vašu mamu. Fra Mario, drži da vas još uvijek prati vaša mama na vašem duhovnom putu i verovatno i sva ostala djeca. Apsolutno. Svi smo u jednom zajedništu lijepome. Naša majka je s nama još uvijek živa. Naša moliteljica je, kao bih, duhovna majka koja se brine za sve nas, bez obzira što smo svi odrasli, mama je uvijek mama. Molim vas da nam ukratko predstavite vašu župu u Kočerinu. Pa evo kratko o župi. Župa Kočerin smještena je ovdje u Hercegovini, točno na prostoru između Širokog Brijega i Posušija. Župa broji 3200 vjernika. Župa je posvećena svetim apostolskim prvacima Petru i Pavlu, s velikom župnom crkvom na kojoj je lik najveći prikaz Svetoga Franje na svijetu. Prekrasna jedna velika crkva, a osim te župne crkve imamo još 4 crkve u župi. Dakle, imamo 5 crkava, 5 mjesta gdje slavimo nedjeljom i blagdanima svete mise. Narod jako dobro ide na svetu misu. Nedjeljom u prosjeku imamo oko 1600 vjernika na svetim misama. Djeca rado idu, mladi rado idu, a o starijima da i ne govorim. Tako da je ovo jedna jako župa aktivna, Bogu predana. U župi su svi katolici osim jedne vjernice. Dakle, tako da jednostavno to je prostor koji živi za katoličku crkvu, žive za svoju župu. Bogu se mole i u sve svoje slabosti i grijehe i propuste, evo, pokušavaju biti oni kako Isus želi da budemo, a istinska prava Božja djeca. Fra Mario, bliski ste i mladima. Kako ih vi vidite u svijetu i kod vas? Pa mislim da su mladi uvijek oni koji traže. Uvijek gledam mlade kao one koji traže, koji imaju pravo na odgovore, koji imaju pravo biti povremeno izbunjeni, koji imaju pravo biti buntovni, koji mogu nekada i možda misliti da je život nešto drugo u odnosu na ono što im nudi ozračje obitelji, roditelja, osobito crkve. Dakle, mladi su, rekao bih, tragači, oni traže, oni žele nove spoznaje, oni su kao jedna otvorena knjiga
u koju mi moramo ispisivati dobre sadržaje. S njima je važno biti strpljiv, ne ih odmah pokušavati mijenjati, nego prvo ih čuti, saslušati, razumjeti njihovu situaciju, a onda pokušati nešto njima i reći. Oni će onda tada imati uho da nas čuju. Jer ako ih budemo na silu htjeli mijenjati, agresivno stavljati neke sadržaje, onda će možda doći kontraefekt, pa će biti zatvoreni. Dakle, treba s njima biti suputnik, strpljivo, polako, biti im prijatelj, biti im čovjek koji s njima se druži zato što su vrijedne osobe, gledati ih kao osobe koje su vrijedne poštovanja, koje i kad pogriješe nisu odbačene, nego dapače da su kao takve shvaćene, i onda im možemo sigurno u toj njihovoj otvorenosti ponuditi sadržaje za kojima oni čeznu. A mladi čeznu za Bogom. Mladi traže Boga. I nemojmo danas pomisliti da su oni koji nisu zainteresirani za Božije. Dapače, traže Boga, traže Božju milost, i Bogu hvala za mlade koje imamo i koji su radost našoj crkvi, radost ovome svijetu, i na neki način su oni ne samo budućnost, nego i naša sadašnjost. Fra Mario, vjerojatno se sjećate kad smo snimili kod vas emisiju Potput i 17.5.2009. godine, malo sam pogledao, kakve su pa vaše uspomene na Veliku Gospu u Posušju? Pa uvijek su uspomene iz djetinjstva najjače, najdublje. Uvijek kada dođem Gospi, a ona se slavi ovdje u Hercegovini na mnogim mjestima, tako i u Posušju, u mjestu moga rođenja, vratim se u djetinjstvo, vratim se u onu molitvu koja je bila žarka, koja je bila duboka, vratim se u spomene kad bi mama prostrla jedan prostirač, ručnik na pod, sjedili bi, klečali bi, molili bi, čekali bismo kasnije jedan sladoled koji je bio vrhunac dječje radosti. Jednostavno, to su uspomene od kojih se može živjeti. Uspomene koje hrane često i našu sadašnjicu i ovaj trenutak. Moliti se na tako jedan dirljiv način gdje bi starci molili, mi djeca bi pješice išli s krunicama u ruci, odzvanjala je pjesma, radost, bila jedna nada. Nada koja danas pomalo se gubi u ovom svijetu. Nada koja je zapravo prisutnost Boga u našem životu, jer nema nade bez Boga. To što mi govorimo o optimizmu, optimizam je nešto drugo, ali nada je Božije podrijetlo, a optimizam je čekanje nekih okolnosti ovoga materijalnog svijeta da se nešto dogodi. Pa evo, zato se uvijek rado prisjetim djetinjstva, prisjetim se tih godina kad sam kao dječak odlazio sa svojim roditeljima, sa braćom i sestrom na proslave Velike Gospe u Posušje. Kakve su vaše uspomene na Radio Mir kada ste bili glavni urednik i ravnatelj informativnog centra Mir Međugorja? Pa moje uspomene su, rekao bih, pomiješane, jer uvijek sam djelatan i dalje na tom radiju, tako da se od njega nisam odmaknuo da bih mogao ga sagledati iz jedne daljine. Ali mislim da su to krasne uspomene, prije svega naporne i teške, jer dolje smo radili nevjerojatno po 24 sata da bismo u okolnostima Bosne i Hercegovine stvorili jedan radio koji je danas, ja mislim, neću biti onaj pretenciozan johol, najznačajniji katolički radio u okolnostima u kojima djeluje. Dakle, to je sigurno najjači katolički medij, onaj koji djeluje u Europi, jer imamo takvu programsku šemu, takve radnike, takve djelatnike, a okolnosti su Bosne i Hercegovine neobične, da zbilja su to herojska djela. Zato uvijek kad se sjetim radio postaje Mir Međugorje, na neki način stojim sa strahopoštovanjem prema Međugorju, prema tom radiju, prema našim slušateljima, koji su nevjerojatno odani slušatelji. Slušatelji koji zbilja žive od radija i žive za taj radio. I to je jedan osjećaj koji nam daje snagu da i dalje tako činimo i dalje radimo. Evo, Bogu hvala za to, za radio postaju Mir Međugorje i sve što nam je Bog dao po zagovoru naše Gospe. To ste lijepo kazali. Možda bi ja dodao, ovaj radio ima i dušu. Pa evo, i mi smo tako stavili slogan, zbilja taj radio ima dušu.
Mi koji radimo na njemu ne možemo to osjetiti. Ja sam na tom radiju već 16 godina i na neki način nemaš tog osjećaja, jer tu radiš, postane ti svagdašnjica. Ali kad putujem, kad hodim okolo i vidim da ljudi žive od tog radija, da žive od izgovorene riječi, da kažu da smo i mi sve, da smo njihov član obitelji, da smo ukućani njihovi, da s nama ustaju i liježu, e onda čovjek tek shvati zapravo kakva je snaga radija koji ima dušu. Poznati ste kao vrlo uspješan urednik, voditelj emisije Agape na Radiju Mir Međugorje i ostalih. Zašto ste se odlučili i za novinarstvo i šta vama to znači? Pa ja bih ovako rekao, ja se ni za što nisam odlučivao, jednostavno sam se u tome zatekao ili Bog je tako tu stvar vodio. Već od ranog svog djetinjstva, zbog ratnih okolnosti, ja sam se na neki način počeo baviti medijima, baviti radijom, tako da sam i u ratu bio u informativnom stožeru, pomogao što sam mogao pomoći kao sjemeništarac, uz odobrenje naravno svojih poglavara iz provincije. Onda kasnije kad sam postao mladomisnik, malo sam i studirao to i oči su bile uperene u mene da taj radio pokušam preuzeti, raditi, dati mu što mogu. Tako da evo, to novinarstvo je, rekao bih, mene zateklo, nisam ga ja na neki način posebno birao. Bog vjerojatno ima svoje putove, svoje planove koje mi ljudi često ne možemo do kraja ni razumjeti, ali možemo se samo prepustiti i ako treba i na tom području dati što možemo, premda je to jako teško područje djelovanja. Ljudi koji nisu u tome, oni ne znaju, oni misle da je to samo doći na radio, uživati neku slavu ili da te ljudi poznaju, ali to traži jedno trpljenje, traži jedan život u skladu s onim što govoriš, u skladu s onim što radiš, tako da zbilja to nije lak put. I u ovoj emisiji Agape koju ste spomenuli, treba biti svakog petka tu. Ljudi koji imaju neki termin u mjesec dana pa budu nervozni, ali biti uvijek uživo, biti uvijek spreman naći gosta, to je, ja bih rekao, križ. To je već sad postao križ koji treba nositi, ali s radošću, i onda kad se nosi s radošću, onda je on podnošljiv i onda se od njega može i živjeti. Vjerojatno tako, kad je križ blagosloven, tada ima i svoj smisao. Ja bih vam preneo pozdrave naših slušatelja iz Slovenije koji slušaju Radio Mir putave čitave Slovenije. Fra Mario, znate da ste u Sloveniji vi i naš voditelj i Franjevac i naš svećenik. Pa evo, to mi je drago čuti, javio se slušatelj iz Slovenije. To mi je jako drag, hodočasnički narod koji dolazi u Međugorje i svi naši dragi u Sloveniji, Slovenci i drugi koji nas čuju, naravno da su dio naše priče, dio našega života i meni je zbilja drago da i kod vas postoji taj žar za Gospu, za Boga, jer to će očuvati Sloveniju. Sloveniju neće očuvati nikakvi ekonomski prosperiteti kao ni Hrvatsku, ni Bosnu, ni Hercegovinu, nego vi vjernici koji budete molili da Slovenija ostane časna zemlja, da Slovenija bude na snazi života, da Slovenija bude za moralne zakone, da Slovenija ne zaboravi da je izgrađena na kršćanskim korijenima. Ja znam da je kod vas i snaga komunizma bila jako, jako izražena i da je danas puno onih koji su zadojeni tim ideološkim komunizmom ostali možda ateisti, ne zato što su to izabrali, nego zato što nisu spoznali istinu, nisu spoznali onu vrijedniju stvar, a to je da Bog sve drži u svojim rukama. Zato zbilja zazivam Božji blagoslov na Slovence, Sloveniju i sve koji u njoj žive, da budete apostoli, ne bojte se i nemojte klonuti duhom, živite sa svojom crkvom, sa svojim svećenicima i ne slušajte one koji vam govore da je to vrijeme prošlo. Ne, vrijeme crkve tek dolazi i mi smo oni koji imamo budućnost, a oni koji ne vjeruju, oni su već u prošlosti. Hvala za ove lijepe riječi. Da li je istina da je vaša velika ljubav i nogomet? Pa dobro, ja volim sport. Kada bih možda rangirao, na prvom mjestu je košarka, to sam igrao čak malo i aktivno, pa nogomet sam igrao, slučajnost je htjela da sam sa svojom ekipom bili prvi prvaci Hercegovine u nogometu, bio sam dionik mali kotačić u toj ekipi,
volim i dan danas zaigrati, košarku redovito igram, nogomet kad stignem, tenisa povremeno, čak sam sad počeo malo igrati neke druge sportove za koje me prijatelji moji nagovaraju. Mislim da je sport prije svega važan čimbenik druženja s ljudima. Ja nekada znam reći da sam možda više ljudi dotaknuo, neću reći obratio, jer to je teška riječ, premda je bilo i obraćenja, obratio igrajući nogometa nego možda propovijedajući. Jer ljudi tada kad igraju s tobom nogometa, otvore se, kasnije te traže za razgovor, približiš se ljudima i oni te drugačije gledaju. Tako da ja uvijek, koju god prigodu imam, igram ovdje, znači čak sad na Kočarinu, u župi svoje izgradio igralište za košarku, igralište za nogomet, pa malo djecu okupim na večer, družimo se, igramo, razgovaramo i to je na neki način jedno opuštanje, ali ja bih rekao u službi evangelizacije i navještaja Božije radosne vijesti. Bogu hvala da je tako. Kako vi kao svećenik vidite plodove Međugorja i veliki rad fra Slavka Barbarića? Pa dobro, za ovaj oblik emisije, naravno da je teško sve reći o Međugorju, bi mogli razgovarati barem 5-6 sati. Mislim da je Međugorje znak, ukratko rečeno, znak, ono Biblija kaže, često znak osporavan, kao što je navješten bio Isus koji će doći kao znak osporavan. Plodovi su vidljivi i mislim da Međugorje živi po onima koji su u njemu dotaknuli Boga, da Međugorje ne može biti ušutkano zato što govore svjedoci. Jer kad svjedoci govore, ta riječ se ne može ničim ugasiti. I zato Bogu hvala za one koji su se osvjedočili u Međugorju, osobito ispovjedili, nanova dobili prigodu da budu dio crkve, da osjete molitvu i snagu i takvi onda postaju apostoli. Apostoli. Zato ja kažem, Međugorje nije stvar ni fratara ovdje u Hercegovini, to čak nije stvar više ni crkve, ni pape, ni bipa u smislu tog jednog svjedočkog tona koji dolazi. Crkva će svoje učiniti, crkva ga čuva, crkva ga prati, ali svjedoci koji su u Međugorju dotaknuli Boga i promijenili svoj život, oni nikada neće moći biti ušutkani. Tako da mislim, ti plodovi Međugorja progovaraju u svim gradovima i u svim državama svijeta. A fra Slavko Barbarić je, rekao, bio jedan od onih koji su sebe ugradili u služenje ljudima. On jednostavno dogorio kao svijeća, radeći na njivi gospodnjoj, služeći, moleći, razgovarajući s ljudima i čineći dobro u apostolatu za katoličku crkvu, za Boga i za Gospu. I evo, Bogu hvala da smo imali takvog divnog svećenika, fratra, svjedoka koji je bio spreman zbilja cijelog sebe darovati za hodočasnike. Da li su ljudima potrebne duhovne obnove? I primijetio sam da i vi sami vodite duhovne obnove, pa bih vas zamolio da nam nešto kažete o tome. Pa potrebne su kao žednom čovjeku vode i kao žednoj zemlji kiše. Potrebne su duhovne obnove, povremene. Ja bih preporučio vjernicima barem jedan put godišnje da intenzivnije urone u svijet duhovnosti, jer to je ono što je čovjeku potrebno, da se malo sabere, proispita svoju savjest, da iznova čuje Boga, da čuje i sebe, da čuje ljude oko sebe, da se saberemo. Danas je čovjek uzburkan, nemiran, u buci ovoga svijeta, ne može čuti prave rečenice, ne može čuti što to Bog od njega traži. Zato na tim duhovnim obnovama zapravo čovjek ulazi u to tajstvo smiraja, smiraja kod Boga. I evo zato i vodim duhovne obnove kad stignem ovdje u svojoj župi, tako i po drugim mjestima. Možda će nekad opet doći na red Slovenija, gore sam bio davno, 2000, ja mislim i treće godine, ne stignem jer imam druge obveze. Uskoro evo idem u Švicarsku imati jednu duhovnu obnovu i nadam se da oni koji dolaze na te duhovne obnove dobiju jednu sigurnost u Bogu i dobiju potvrdu da su na pravom putu. Zato su te duhovne obnove jako potrebne svima. Šta znači da ljudima bacaju bisere svinjama i zašto se to dešava? Pa mislim da je Isus rekao, imaju uši, a ne čuju, imaju oči, a ne vide.
ne prepoznaju mnogi znakove i danas ljudi, koliko god im dao hrane, koliko god im dao svjedočanstava, to ignoriraju, čak neki ismijavaju, zlorabe, krivo interpretiraju, i to je bacanje bisera pred svinje. Isus je to rekao. Treba u srcu biti otvoren da bi primio Božju riječ. Ne treba silom ništa činiti. Jednostavno, oni koji hoće, neka pođu za Gospodinom, neka ga čuju. A ne treba sada nametljivo, silom, kao nekakvi sektaši, mi to nismo. Ne treba ljudima na silu gurati Božju riječ, ne treba ih silom privoditi da idu na svetu misu, nego ih treba pokušati oduševiti, da otvore svoje srce, da otvore svoje uho, da otvore svoje oči, da čuju Božju riječ i da vide, da dožive neizmjerna Božja djela i čudesa koja se i danas događaju, ali ih ljudi ne vide zbog tame svoga srca i zatvorenosti svoje duše. Fra Mario, to ste nam vrlo lijepo razložili. Da li smo ljudi vlasnici svog tijela i zašto veliki broj ljudi dan danas razmišlja kao da je njihovo tijelo njihovo vlasništvo i da možemo sa njima raditi što hoćemo? Ovdje imamo, mislim, abortuse, eutanaziju i slično. Mi nismo vlasnici svoga tijela. Ja bih molio sve slušatelje da mi odgovore, ako su vlasnici svoga tijela, zašto oboljevaju? Ako su vlasnici svoga tijela, zašto ne mogu regulirati da jedu samo jedan put tjedno? Jer oni su vlasnici, oni odlučuju. Zašto žeđ prevlada? Nismo vlasnici svoga tijela, jer mi smo zapravo darovanost Boga. Život nam je darovan i nitko od nas ne može reći da on sam treba odlučivati o svom životu. Ako smo mi vlasnici svoga tijela, onda je i dijete nerođeno u majčinoj utrobi vlasnik svoga tijela. Zašto to djetetu ne dopuštamo? Najveća sotonska laž danas logično hoće progovoriti da majka ima pravo odlučiti što će učiniti sa svojim djetetom. Ona koja sebi uzima za pravo da je ona vlasnica svog života, svog izbora i svoga tijela, to isto, zamislite, uzima pravo svom vlastitom djetetu, koje isto tako po toj logici bi trebalo imati pravo na svoj život, na svoju odluku i na svoje tijelo. Mi nismo ničega vlasnici ovdje na zemlji, mi smo sluge beskorisne. Zato pozivam slušatelje, nemojte nasjedati na tu obmanu grešnoga svijeta da možemo činiti sa svojim tijelom što god hoćemo. Ne možemo, na to nemamo pravo i to nam ne daje nikakvo pravo, kamoli Božije. Bog nam to ne dopušta, a ne dopušta nam ni ova zdrava, ljudska, normalna logika. Ne može čovjek činiti zlo, ubijati vlastitu djecu, a očekivati da će nam sutra biti dobro. To je nemoguće. Jednostavno na sebe navlačimo zlo, grijeh i ono što nas pritišće kao breme naše prošlosti. Svima preporučam, molite za dar života, uništimo abortus, nemojmo biti za eutanaziju, jer to je vrlo, vrlo opako da čovjek počne odlučivati kada će netko umrijeti. To znači da se mi pretvaramo u bogove, a znamo tko je se htio pretvoriti u Boga. To je htio grijeh Adama i Eve na početku, koji su htjeli biti kao bogovi. Mi smo stvorenja, a nismo oni koji smo ovdje na zemlji da odlučujemo u ime Boga. Dakle, abortus i eutanazija su teško zlo i grijeh. Da li bi nam nešto rekli o ljubavnim zabludama, životnim padovima i savršenstvu Božje ljubavi i hoda za Isusom? Ljubav je jedno vrlo škakljivo područje. Ljudi danas ne znaju voljeti. Zaboravljaju da je ljubav zapravo žrtva. Voljeti znači za nekoga biti spreman podnijeti trpljenje, žrtvu, poći na križ, iskrvariti, kao što Isus iz ljubavi prema nama iskrvario. Dakle, nije to samo romantika. Mnogi danas misle da je ljubav šetanje, držanje za ruku, poljupci, spolni čin i jedno vrijeme. Dakle, ljubav je odgovornost.
Ljubav je odgovornost, ljubav je prihvatiti drugoga s njegovim slabostima, ljubav je žrtvovati se za drugoga, izgarati za drugoga. To je ljubav. Nažalost, danas se ljubav svela na potrošačku robu, na rok trajanja. I mnogi ulaze u brak kao da to ima rok trajanja. Kad prođe rok trajanja, baci, iskoristi i baci. Kao nekakav objekt, kao nekakav predmet, toliko je to vrijedilo i nakon toga bacimo i daj novo, daj drugo. Tako ne možemo ako želimo biti ljudi vrijedni Boga i Božije ljubavi. Dakle, u ljubavi prije svega moramo gledati predanje sebe za drugu osobu, žrtvovati se, izgarati, trpljenje podnijeti, a onda će ta ljubav biti slasna, sveta i puno dublja od ljubavi koja je površna, koja se svede samo na tijelo i tjelesno, nego će ona prijeći na duhovnu razinu, gdje dotičemo drugu osobu srcem u srce. E to je onda velika dubina ljubavi i savršenstvo radosti koju nam samo Bog daje, jer Bog je ljubav i tko je u Bogu, tu ljubav ima. Kako se kao kršćani možemo obraniti Satone i njegovih varka? Kakva iskustva imate vi sa tim? Šta bi nam savjetovali? Ja ništa ne želim savjetovati osim što nam Sveto pismo kaže, a to je sljedeće. Protivnik vaš đavao kao ričući lav obilazi koga da proždre, kako ćemo se oprijeti? Oprite mu se čvrsti u vjeri. Evo, to je ono što je potrebno. Oprijeti se čvrsti u vjeri možemo Sotoni. A evo, jučer smo čuli evanđelje, treba se umnožiti naša vjera. A vjera se umnaža tako što Boga slušamo, što Božje zapovjedi živimo i što živimo od riječi koja je vječna, a to je Božja riječ. Zlo nas zaskače kao ričući lav, tražeći koga da proždre. Dakle, traži one koji su neoprezni, traži one koji su slabi i onda će ih odvesti u krivom potpuno putu i smjeru. Zato je vrlo važno molitvom, vjerom, blagoslovima izbjegavati zlo. Poškropiti kuću svetom vodom, izmoliti vjerovanje, čuvati se od sadržaja koji mogu biti otvaranje vrata zlu da uđe pod krov naše kuće i našeg života. Vjerovatno je i ovdje jedna varka i muzika i glazba što slušamo. Apsolutno. Glazba je jedan od značajnih medija kojim danas se širi dobro, naravno, ali se širi i zlo. Zato je vrlo važno što slušamo, pogotovo ako ne znamo neke strane jezike, pa onda trebamo dobro poslušati što to pjeva ta pjesma. Nam na jedan put jedan mladić mi je donio pjesmu, on je znao engleski jezik, ali tu je pisalo, pjevalo, gdje on poziva, dođi Sotono, uđi u moje žile, predajem ti svoj život, Sotono, kola i mojim životom. Ja mu velim, pa ti nisi svjestan šta ti pjevaš. I tako se trebamo i toga čuvati, i sadržaja koji su zli i grešni, jer to nas vodi u jednu duboku propast. Fra Mario, vaš život je vrlo aktivan. Ja se divim, gdje crpite moć za svoj rad? Pa ne znam što bih vam rekao. Ja sebe ne smatram ni čvrstim, ni posebnim. Evo jutros i danas kad s vama razgovaram, malo prije kad sam osjetio da ćete me vi nazvati, kao da sam u sebi pomislio, bolje bi bilo da ništa ne govorim, jer umorim se, dodije, jer ja sam jednostavno pritisnut ljudskim očekivanjima. Ja sam jučer imao 4 mise. Pazite, nije to tako lako, iz dana u dan. Čekate radio, čekaju televizijske emisije, čekaju pisma i napisi, ljudi, razgovori. Ja budem slab, budem nekada klonuo, nestane mi snage fizičke, nestane i duhovne, a onda se jednostavno odnekud, što ja kažem odnekud, da to je valjda od Boga, a sigurno vjerujem u to, dođe ta snaga i krepčina, radiš, živiš dan za danom, mučimo se, hodimo ovom zemljom kao sluge beskorisne i ništa drugo, jednostavno prepustiti se Bogu i Božjoj volji, pa dokle se bude moglo, moglo, pa ćemo vidjeti kako ćemo dalje, jel tako? Točno tako. Imamo li katolici dovoljno duboku vjeru da bi se mogli zoprestaviti zlu današnjeg vremena ili bi morali još raditi na tome?
a uvijek treba našu vjeru usavršavati. Zapravo je to proces koji cijelog života čeka čovjeka. Vjera treba biti uistinu predanje Bogu. Ja kažem da je najbolji vjernik onaj koji ništa od Boga ne očekuje, nego se jednostavno Bogu predaje. Dakle, kad nema nikakvih očekivanja od Boga, kad samo slaviš Boga, raduješ se što Bog postoji, raduješ se što si ti taj koji s Bogom može drugovati, moliti se, to je vjera. I mislim da moramo svakodnevno svoju vjeru hraniti Božijom riječju. Stavio bi ljudima na srce, čitajte i slušajte Božiju riječ. Božija riječ mijenja i oblikuje. Ona daje sadržaj. Zato nemojmo se tu opustiti ni zaboraviti, nego istinski budimo spremni poslušati Boga i Božije pouke. I onda će se od toga naša vjera očvrsnuti. Ona treba biti stamena, čvrsta i prokušana vjera. Prokušana vjera. Vjera koja je imala zamke, ali se iščupala i pobjedila. I tako ćemo mi onda pobjeđivati i navalu grijeha, navalu zla, koja svakodnevno tako nametljivo kuca i na naš život. Božijom riječju, molitvom, molitvom krunice, slušanjem evanđelja, slušanjem povremeno i propovjedi. Evo sad imamo, Bogu hvala, mogućnosti putem interneta. Kad god želimo nešto dobro poslušati, možemo ako želimo. Pa evo to preporučam. Točno tako. A dosta puta katoliki i zaboravimo na ove ljudi koji još nisu imali mogućnost da upoznaju Božju ljubav, pa bi možda koju riječ i za ove nešto rekli. Ma želimo i reći da ih volimo. Da ih volimo, da ih ne odbacujemo, da ih ne osuđujemo, da ne mislimo da su oni nevrijedni ljudi, da ne mislimo da su oni ljudi koji ne zavrijeđuju poštovanje i našu pažnju, i još više im reći da ih Bog voli i da Bog zapravo čeka na njih. Čeka strpljivo, kao što je onaj otac čekao na odlutaloga sina da se vrati, pa kad se taj odlutali sin vrati, otac će raširiti svoje ruke i kazati: dođi k meni. Evo, iznova ti dajem sve što ti pripada, dajem ti dostojanstvo, opraštam ti grijehe, bit ću ti milosrdan. Mislim da je tim ljudima vrlo važno posredovati razgovor, polako s njima biti strpljiv, dati im na važnosti, ne dopustiti da oni misle da su neki nevažni ljudi, prolaznici, nego da su i oni vrijedni, ali da moraju za svoje dobro, za svoje dobro, ne zato da bude više katolika. Ne treba se zbog toga niko obratiti da bude više katolika. Nismo mi fan klub ili statistički podatak, nego da zbog svog spasenja i svoje duše, zbog svoje vječnosti, pokušaju tražiti Boga. Pa tražite ga. I oni koji ga traže, on će se i naći. Kaže, tražite Boga dok se može naći. Kucajte i otvorit će vam se. Evo, zato sve one koji su možda negdje odlutali od Boga, koji su za sebe kažu da su kao nevjernici, želim im reći, pokušajte s Bogom. Ako se s Bogom razočarate, onda imate pravo, ali nitko se nikada s Bogom nije razočarao, nego je postao sretan i ispunjen. Pa svima, evo, želim pozdrav i radost i takvim ljudima, i naše je da molimo za njih, ne da ih silom obraćamo, nego svjedočenjem i molitvom da ih pratimo. Svi smo braća i sestre u Kristu. Što bi nam fra Mario na kraju emisije ove vrlo zanimljive položili na srce? Pa evo, ja bih položio na vaše srce jednu radost da smo braća i sestre. Ima tamo psalam jedan koji kaže: gle, kako je dobro i kako je lijepo ko braća zajedno biti. Mislim da je to danas ljudima potrebno. Otuđili smo se, udaljili smo se jedni od drugih, postali smo stranci vlastitim ukućanima. Priđimo jedni drugima, evo svi vi koji sad slušate, pronađite osobu kojoj ćete već danas učiniti dan ljepšim. Izražite lijepe riječi, blagoslov izrecite barem u svojoj tišini za tu osobu. Budite susretljivi, solidarni, nemojte biti kruti, nemojte biti osorni. Nemojte biti zatvoreni i osobito nemojte osuđivati ljude na takav način
da im zatvaramo vrata za njihovu promjenu. Bog je milosrdan. Bog je milosrdan. Sunce jednako grije i nad pravednicima i nad nepravednicima. Mi smo svi zapravo ogrijani tim suncem. Samo što nekada bježimo u hladovinu da nas ono ne dotakne. Ti ljudi koji su možda negdje daleko od nas, oni su samo otišli u neku svoju hladovinu i sunce ih ne može zahvatiti. Pa evo, izvucimo ih iz hladovine, povedimo ih sa sobom u radost života, pa neka ih sunce Božije milosti ozari, grane, dotakne i onda će biti sve drugačije. Zato svima evo poručujem, budite ljudi nade, budite ljudi radosti, ljudi evanđelja i kršćanske ljudske odgovornosti. A to znači biti na strani dobra, biti na strani istine, na strani pravde, na strani života, daleko od svega što ruši dostojanstvo čovjeka i što način čini od Božjih zapovjedi jednu stvar koja nam može biti na propast duše, nego živimo Božje zapovjedi i ljubimo svakog čovjeka oko sebe kao svoga brata. Fra Mario, iz srca bi se vam zahvalio za razgovor, za vaše riječi, poželio bi vama obilje Božjeg blagoslova i sve dobro. Neka vas čuva, prati nebeska majka Marija, vaša i naša Gospa. Vjerujem da ćemo biti putem molitve i duhovno povezani sa našim slušateljima. Hvala lijepo, fra Mario, za razgovor. Hvala lijepa vama, Božji vam blagoslovi, Gospin zagovor i svima pozdrav i nadam se da se i vidimo uskoro nekada i u vašoj domovini Sloveniji. Rado ću vas primiti. Fra Mario, od vas ću se posloviti sa franjevičkim pozdravom, mir i dobro. Mir i dobro. Hvala slušateljima da ste nas slušali.